Ministar dr. Bulac, koji je za vrijeme borbe bio ranjen, došao je ipak u Split. Na Marjanu ponovno se vije hrvatska trobojnica. Ministar dr. Bulac na grobu svoga djeda, doktora Gaja Bulata, koji je jednom splitsku općinu doveo u hrvatske ruke. Spomenici tuđinske vladavine s mjesta se uklanjaju. U bjesomučnoj nemoći odmetnici su pokušali uništiti i ovu palaču u kojoj je sjelo hrvatske državne vlasti. Zvonik crkve Svetog Duje diže se iznad povijesnog peristila. Tu je stajao Meštrovićev spomenik Grgura Ninskog, koga je tuđinska vlast uklonila. Ministar dr. Bulac u razgovoru s načelnikom Splita i drugim predstavnicima vlasti. U krilu domovine Hrvatske, Split će kao najveća i najvažnija naša luka opet preuzeti svoju prirodnu ulogu. Obnovljeni splitski dnevnik Novo doba, glasnik hrvatske misli, primilo je građanstvo Splita s najvećim zanimanjem. Red, rad i sloboda vladaju ispod Marjana, koji opet vije milu trobojnicu.